Suzy, hajde. Vjerujem u tebe. Možeš napraviti prekrasnu tortu. Izgleda da sam i ja uspjela. O, pogledaj. Ovdje je gumb. Da ga pritisnemo? Naravno, pitam se što će se dogoditi. Monika, bojim se. Tako je sjajno. Što, gdje smo? Mislim da počinjem razumjeti. Ovo je novi izazov. Pozdrav svima. Što je ovo? Je li to stvarno moja torta? Ne brini, moja je jednako mala. Za sad mi se ovaj izazov baš i ne sviđa. Da vidimo što ću dobiti za dekoraciju. Šarena Nutella. Nije loše, moje raspoloženje se počinje popravljati. Monika, samo pogledaj koliko staklenki ima. Ne znam s kojom da počnem. Sve su tako svjetle i lijepe. Mislim da ću uzeti žutu Nutellu, ali bojim se da će mi trebati povećalo da nešto nacrtam. Ne možete vidjeti moju tortu bez njega. Sjajno mi ide. Pogledajte kako lijepo ide. Mislim da trebam dodati još boja. Uživio sam se u ovo. Tako zabavna ideja. Prekrasno je. Ali jedva mogu razaznati uzorak. Pogledaj bliže, Monika. Sigurno nećeš požaliti. Ovo je pravo remek dijelo. Mislim da izgleda vrlo, vrlo slatko. Uspjela sam. Sada je tvoj red. Već okrećem kotač. Gumene oči su odlične. Baš imam sreće. Wow, kakvo veliko oko. Nisam to očekivala. Pogledaj, Suzy. Izgleda smiješno, zar ne? Vrijeme je da to stavim na svoju tortu. Sknječila sam ga. Ne brini, Monika, sljedeći put će sigurno ići bolje. Pokušat ću se osjećati bolje jedući. Nije loše, ali još uvijek sam uznemirana. Jadna stvar. Drži se. Glupo gumeno oko uništava sve. Monica, moraš se spremiti i sabrati. Sačekaj trenutak. Evo, drži ovo. Hvala ti, Suzy. Ovo bi mi moglo koristiti. Želim vidjeti kako izgledam. Nema na čemu. Konačno sam je uspjela smiriti. Sada mogu uživati u svojoj torti. Kakva noćna mora. Šminka mi je potpuno nestala. Moram dodati još pudra. Ne to! Tjera me na kihanje. Ne. Otkuhala sam svoju slatku tortu. I sve je to tvoja krivica, Monika. Nemam više deserta. Kakav epski neuspjeh. Ovo je najgori dan u mom životu. Žao mi je, nisam htjela. Gdje? I gdje su naše torte? Možda trebamo prvo zavrtjeti kotač. Ti počni. Pokušajmo. Wow, dobila sam KitKat. Sada ti čak ne treba kolač uz ovo. Pa gdje je toliko mnogo čokoladica? Ne mogu ih sve izbrojati. Ovdje je čitav toranj. Monika, ti si tako sretna. Sad ja vrtim. M&M's? Wow, oboje smo dobili dobre stvari. Želim uzeti svoj slatkiš. Wow, nisam ovo očekivao. Ali gdje su naši kolači? Još uvijek ih nema ovdje. Čuješ li to? Wow, kakva ogromna torta. Uštipni me, Monika. Mora da sanjam. Stvarno se tako čini, zar ne? Ova torta izgleda ukusno. Prvo malo ukrasiti. Počet ću s ovom čokoladicom. Ali sve ostalo će pasti. Iako, to je bilo prilično impresivno. Znala sam da ćeš biti zadivljen. Pa, prijeđemo na posao. Čokolada. Božanstveno je. Ne mogu odoljeti. Želim jesti. Pa, sada ne mogu stati. Čokolada je uvijek bila moja najveća slabost. Mrzim što ti skrećem pažnju, ali trebala bih te podsjetiti da su ti tvoje KitKat čokoladice za tvoj kolač. Ti stvarno znaš kako pokvariti moju zabavu, Suzy. U redu, kako god kažeš. Već stavljam čokoladice na svoj kolač. I znaš što? Ispalo je odlično. Sigurna sam da će mi se svidjeti. Pogledaj kako su pažljivo poločene čokoladice, jednu po jednu. Izgleda savršeno. Mislim da propuštam svoj poziv kao pekarica. Stvarno je sjajno, Monika. Dobar posao. Sad je moj red. Napravit ću svoju tortu još ljepšom i svjetle šarene bombone će mi pomoći. Samo ću ih posuti po vrhu i gotova sam. Gledaj.
Moja torta se transformira pred našim očima. Sada izgleda još bolje nego prije. To je to. Ovo je remek dijelo. Wow. U pravu si. Ne mogu odvojiti pogled od njega. Tako je čokoladno i šareno. Mislim da je vrijeme za kušanje. Već sam se opremila vilicom i nožem. Ali potpuno si zaboravila na svijeće. Ne možeš početi bez njih. Ova torta je poklon za mene. Vidiš, danas mi je rođendan. Potpuno sam to zaboravila. Razvedri se. To je proslava, Monika. Što je s tobom? Evo, uzmi ovo. Nadam se da ćete nasmijati. Da, ne trebam ovu glupost. Želim tortu. Ali to s pravom pripada meni. Pogledaj kako prekrasno svijeće gore. Svijeće. Hvala što si mi dao ideju. Što se dogodilo? Želim umiriti svoju mamu. A izgleda da Suzi puni 1 godinu. Izvoli. Samo nemoj plakati, molim te. Sada me sigurno neće spriječiti da pojedem cijeli kolač. Tako ti i treba, pohlepna. Ne trebaju mi više ove svijeće. Zanima me samo bomboni, čokolada i sam kolač. Wow, ovi kolači izgledaju dobro. Već ih mogu praktički okusiti. Spremna sam za okretanje. Što radiš, Suzi? Požuri. U redu. Samo sam malo sanjarila. Dobit ću ružičastu glazuru. Super. Sigurna sam da će savršeno ići uz ovu tortu. Wow. Napravljeno je s jagodama. Kakvo ugodno iznenađenje. Želim ga probat. Vrlo kremasto i slatko. Čestitam. To je sjajno. To je sigurno. Želiš li probat, Monika? Da, naravno. Hvala ti puno. Najbolja si. Izgleda stvarno primamljivo. Mogao bih jesti ovo beskonačno. Sad se nadam da je moj red da zavrtim kotač. Žuta ili zelena? Zanimljivo. Nadam se da nije manje ukusno od tvog. Pa, gdje je? Od čega je tvoje napravljeno, Monika? Još ne znam, ali izgleda lijepo. Sve je spremno za ukrašavanje naših torti. Krenimo. Nacrtat ću puno malih cvjetova od kreme. I ja ću, tako da će se naši kolači međusobno nadopunjavati. Oh, wow. Obe su tako lijepe. Već znam kamo ovo ide, ali mislim da nešto nedostaje. Imam ideju. Moramo zamijeniti da završimo ukrašavanje. To je sjajno. Tako će ispasti još ljepše i svjetlije. Već djeluje. Ne mogu se zasititi ovoga. Samo pogledaj kako su lijepe cvjetove. Nije bilo lako, ali uspjeli smo. Vrijeme je za slatku nagradu za naš trud. Probajmo naše kolače. Ja sam za. Već sam uzela veliki komad. OMG. Tako mekano. Moj kolač se jednostavno topi u ustima. I moja također. Ima toliko glazure na njoj. Mljac. Suzi, nešto nije u redu. Cijela mi je usta gore. I meni. Ne razumijem, peče. Što je to bilo? Zašto je odjednom tako ljuto? Nisam sigurna, ali možda je to bila tvoja glazura. Nikad nismo saznali od čega je napravljena. Možda si u pravu. Da vidimo. O ne, Monika, to je bio wasabi. Sad je jasno što nam se dogodilo. Odvratno. Trebala sam ranije pogledati. Kakva prekrasna boja. Sviđa mi se. Mogu li ja prva zavrtiti kotač? Sretno, Suzi. Hvala. Tvoja želja je uspjela. Sreća mi se stvarno nasmiješila. Dobila sam šećernu vunu. Uspjeh. Mogu li se i ja uključiti? Ne. To je moja poslastica i dodajem je na svoju tortu. Pruža se. Izgleda kao paukova mreža. Po mom mišljenju, ova boja savršeno odgovara mojoj torti. Žao mi je, Suzi, ali morat ću te naučiti lekciju. Uvijek bi trebala dijeliti s prijateljima. Polit ću ti vodu po šećernoj vuni. Pa, sada je ostala samo slatka lokva. A sada za... Što se dogodilo? Gdje je nestala moja šećerna vuna? Monika, ti si to napravila. Daj mi to. Što radiš? Stani!
Dosta je. Već sam sav mokar. Nije u redu. Nisi trebao dirati moju šećernu vunu. Sama si to tražila. Srećom, još mi je nešto ostalo. Nastavit ću ukrašavati svoju prekrasnu tortu. Jednostavno je izvrsna. Stvarno mi se sviđa. Šećerna vuna je najbolja. Ne mogu joj odoljeti. Gotovo. Da, izgleda sjajno. Jako sam ljubomorna. Sigurna sam da me okus neće razočarati. Šećerna vata i glazura su savršen par. Ovaj desert je dostojan najboljih slastičarnica na svijetu. Pogledaj se, Suzy. Vau, kakav ogroman brk. Najbolji dio je što je sladak i mogu ga pojesti. Skoro sam zaboravio na svoju tortu. Ima toga još puno. Biću sit. Ubila bi da sam sada na tvom mjestu. Sanjaj koliko želiš, Monika. Ali oprosti, to se definitivno neće dogoditi ovaj put. Ne mogu samo sjediti ovdje i gledati kako jedeš. Tako je teško disati. Moj želudac je spreman prsnuti. Pa, drago mi je da si konačno završila. Sada je moj red. Juhu, dobivam šarene mrvice i evo ih. Zašto ne bismo probali? Siguran sam da su fantastične. Oh da, tako slatke. Moram posuti sve svoje šarene mrvice na tortu i onda će biti savršena. Radim to. Tako sam talentiran. Možda je vrijeme da prestaneš. Tvoja torta se više ne vidi. Posipi. Mogu ja probati malo? To je veličanstveno. Izgleda puno ljepše od tvoje torte, Suzy. Jedva čekam probati. Oh, Bože dragi, torta se topi u ustima kao slatki oblak, a preljev tako lijepo krcki. To je ono što ja zovem ravnotežom okusa. Nemoguće je stati. Vidim da si sretna. Ne bih imao ništa protiv da probam. Pa, naravno. Posluži se. Što je sad ovo? Zbog tebe mi je cijelo lice prekriveno glazurom. Neću to trpjet, Monika. Morat ćemo organizirati borbu hranom. Što si učinila? Ovo je prešlo granicu. Pa, mislim da je bilo jako zabavno. Usput, roza ti dobro pristaje. Ovaj slatki i prekrasni izazov je došao kraju. Ako su vam se svidjele torte naših djevojaka, kliknite na taj gumb za like. To je sve za sada. Do sljedećeg puta.